I pozdravíme, dragové ľudí! Johnny, a víte, dobrou na Johnny medí a to kakva boja, što je kod vas kako ste, nadam se se svi da ste mi da je sve kod vas tipi topi, a kod mene trenutno dva ujutru, a šta ja volim da radim u dva ujutru, da otvaram mali milion pekova i da sačekam da mi u sobu uleti klovan ubica, jel kod mene u sobi horor, znači kao da je pala boba iz Fukushima, hvala Bogu, pa vi ne morate da gledate ovaj nered, nego morate da gledate mene ružnog i glavatog, ako volite da gledate mene ružnog i glavatog kako otvaram pekove, ovo je ovaj pravi kanal za vas, preplati! Pratite se i bacite like i uživajte danas, bit će teško ludilo. <laughs> I evo na zdravje gledajući na planetici zemljici A za početak ovog klipa moram da stavim moje izuzetno sretno genijalne naočare Koje mi uvek donesu sreću kad otvaram pekove I zbog ovih naočara sam dobio jednom u pekovima 400 miliona coinsa Još kad ih stavim ljudi moji ovako, kad ih stavim ovako na brzo Znači ovako naočare idu na brzo Onda dobijem još luđe kartice tako da <laughs> Prvo tu su moje genijalne naoč... naočarke I tu je naravno moj čaj od nane Hladan ko špricer, prirodan čaj Ah, kako dobar čaj, to je za smirenje ako ne dobijem ništa iz pekova, a mi ćemo danas početi sa ovim pack openingom tako što ćemo otvoriti jedan onako fini retro star pack, znači onako za početak, čisto onako malo da se zagrejemo, razumeš ono, malo da uđemo u foru, jer imam danas da otvaram 12.000 gemova i verovatno apsolutno neću dobiti ništa jer se ja teški baksu uz majmun idiot, idemo prvo da ovaj pack, što ja sebe nazivam majmunom idiotom, brate, znači strašno, brate, ono, samo treba da kažem glavno, ružni kreten. <laughs> Idemo ovaj pek, ovo je 108 plus pek, please FIFA bogovi, please je yeah. i tu su moje sretne naočare, čekaj da ih okrenem na brzo. Okrenuo sam ih na brzo i odmah je Volkout, Volkaut, Portugal! Ronaldo, molim te, Portugal, kem, ru, košta, košta, ru košta, puno košta, brate, je ovo moguće, ovo je genijalno, brate. Kako me pokenjalo odmah prvi pek, ja vidim da će danas biti o, o, ozbiljno, ovo danas će biti ozbiljno, imam 13.000 gemova, sine, otvaramo danas 13.000 gemova, danas će biti stvarno ludni. A danas šta ja ljudi tačno planiram da otvaram Planiram ljudi da otvaram Neverovatnih Zašto sam ušao ovdje Sjebao sam se ja se izvinjavam. Planiram da otvaram ovih 10 pekova 10 ovih pekova I da otvorim za garantovanog 114 plus igrača Ako otvoriš svih ovih 10 pekova Ja mislim da se dobije za garantovan igrač Tako da planiram danas to da otvorim I nadam se da će danas nešto dobriti Inače ljudi moji Iz ovog free prvog peka Unlucky peka Moj brat Tomislav Eraković Lengendica, veliki pozdrav za njega Lano je čovjek dobio jaja Turea iz ovog prvog peka Ja prosto ne mogu da verujem I bukvalno mi je rekao moj brat e <laughs> Tomislav da će da, da, proda jaja za Neymara. A ja njemu ne bi, brate moj, prodao znači, jaja svoja ni za Neymara, ni za Mesija, ni za Ronaldinja, ni za peleja. Ja bi prodao svoj penis i ako treba da dobijem te sve igrače. <laughs> <laughs> kako glupa fora, uh, a vi kad smo već kod uh, polnog organa, vi bacite like sa srednjim prstom, obavezno bacite like sa srednjim prstom i napišite u komentarima, ja sigurno nisam bacio like srednjim prstom, tako da, ma bacite like sa svim prstima kojima imate, ovaj, uh, kako glupa fora, ja se izvinjavam, neću više majke, i idemo otvaram ove pekove, inače čovjek je, moj brat Tomislav dobio jaja Turea koji vredi preko jednu milijardu i nešto, sine moj, ali se taj čovjek obogatio, a ja iz ovih peko, iz ovog prvog gun peka, neću dobiti ništa, čekaj da okrene naočare na brzo, kad okrene naočare na brzo, to je to, to je to, ajmo volkaut, ajmo walkout ljudi, walkout u pičku materinu, šta će biti, e, ja u Ekvador, ja se izvinjam što psujem, Ekvador, sijem, šta je ovo, brate, mili, ja sam mislio da oni kaj se do 107 čaraka, čaraka, brate, kako sam se ja tebi obradovao, ja mislim da se ni tvoji roditelji tako tebi nisu obradovali, kao što sam se ja tebi obradovao, o oh, bože, kakav sam ja debil, brate, šta je meni i ljudi danas i u meni neka luda energija, tako da, dakle, bolest, bolest, to je ljudi bolest, razumete? Jer ja kad sam bio mali, brate, kao mala beba, mene je ona babica ispustila na bele pločici i od tad sam ja ljudi malo skrenuo, ovaj, tako da, ja se izvinjavam. Ništa, sad ćemo otvoriti prvo ovih pet pekova, pa moram da sačekam sat vremena da bi se otvorilo drugih pet pekova. Opet volka u dobro, ovo je 106 plus pek, logično, Srbija, Srbija, ljudi, Srbija, centralni pek Srbije, jo brate, ja sam Vidić, majke mi, Milenković, brate, dobro je na napalim se na početku peka i mislim da je nešto bolesno i onda izađe Milenković, Milenković, brate moj, ono, ugasio si mi želju za životom, Al bitno da cepaju volkauti, bitno da izlaze volkauti, ajmo sad, znači imam brata mog Steve Gija, mog brata iz Liverpoola Steve g imam, ajde da dobijem Steve g ili, na primjer, da dobijem Turea, brate, jaja Turea, što ne bi dobio jaja Turea, iskreno, jaja, ja toliko obožavam jaja Turea da ću svog sina nazvati jaja Ture Johnny, jedan kroz jedan, ako dobijem sina, ako budem imao sina, ako ne budem dao penis i jenju. <laughs> O, Dobro, je opet je walkout, treći je walkout za redom, ovo je bolje nego što sam mislio. Holandija, Holandija, kem, kem iz Holandije, šta je ovo? Rajkard. I za Rajkarda bi bilo lepo da budu neke pare. Molim te pare. Jo, ništa od para, ali Rajkard dobro je, brate, sve bolji, bolji pek opening se sviđa. Ovaj današnji pek opening je bolji od bilo kojeg pek openinga kojeg sam do sad radio, ovo je nevjerovatno. Ovo je bolesno, ovo je stvarno bolesno, brate. Molim te, molim te FIFA, molim ti ej. Šta je meni? I upala mi ne... Ja se izvinjavam. Upala mi neka bušica. Jebe mu. Šta je ovo, ovo je neko stranje brate? Jo, Manchester United, ni ovo, šta je ovo? Ja sam mislio da iz Manchester United, da brate, Verona... O, brate, upalo mi, čekaj, malo čaja, brate, šta je, bro? Jo, bože, nisam normalan, ja, majke mi. Me. Meni treba čovjek da po podigne neki spomenik, je... <clears throat> Ja, ljudi, umalo da umrem otvaranju pekova. <laughs> jel bi neko od vas donirao Johnny'u za mali, onako spomenik, razumeš? Mali, kao za kuće neko, za pikinezera spomenik. <laughs> Kovčeg, jel bi mi donirali, brate? Please, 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 please Argentina, nemoj centralni bek, nemoj centralni, jao, centralni bek. Jao, ja opet isti, jao, dva put isti, jao. Polomit ću sad ovu moju plazma šolju, brate, jedan kroz je moram malo čas smirim. Jesam otvorio svih pet, jesam ja otvorio svih pet i sad treba da čekam sat i 12 minuta kako bi se ovo refrešalo da otvorim još pet komada kako bi možda slučajno dobio za garantovanog nekog brutalnog igrača, tako da se vidimo za sat vremena. Jo, tamo tačno imam onu želju da otvaram i sad nemam šta da otvaram, brate, malo, užas! Evo ga, dragi mo ljudi, nastavljamo dalje s ovim pack openingom i odjednom je upao neki bolestni gift, nebitni pek iz kojeg sam dobio 111 davisa. Apsolutno mi ti nisi trebao. <laughs> to je za početak svih, verovatno, ovih su, o, top 5 ligi, tako da GG. A mi nastavljamo, ljudi moji, sa našim pack openingom koji smo počeli u dva ujutru, sad je tri, ljudi moji, ujutru. Moramo da nastavimo, moramo da vidimo na kraju da li je u stvari ovo, ovaj pek zagarantovan. Da li na kraju ovaj pek u stvari zagarantovan. Idemo. Idemo FIFA, ajmo ode neki volkaut. daj makar jednog Trophy Titans igrača danas da dobijem, da ne poludim, brate, dobro je, volkaut je, volkaut je, daj nešto specijalno, nešto specijalno, Nemačka, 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 defazin vezdi iz Nemačke, šta je ovo, jao, brate, tačno se obraduješ, ono neka glupost, ono najjadnija moguća, brate, šta je s ovom igricom, šta je s ovom FIFom, mene ova igrica mrzi, ne voli, dobro je, bitno da idu samo volkauti. to lepo idu volkauti. evo sad nije bio volkaut. prvi pek u kojem nisam dobio Volkao strašno, brate, strašno. Idemo, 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 please, please, jej, bogovi, molim vas, molim vas, molim vas, Volko je, je, ljudi, molim te, molim te, Nemačka, Nemačka, nemoj defenzivni vezni, nemoj cf iz Nemačke, jao, brate, bajen, cf, šta je ovo stru... Ne znam kako da reagujem, jebote, dobio sam Milera, e, je. jebote, pek. What the hell, Millera i 109-ku, ovo je odličan pek u stvari, brate. I to nismo završili, brate. ovaj pek opening na kraju će ispasti kako treba, brate. U ovoj stvari možda i najbolji pek opening na kanalu ikada. Još jedan, Volkov, daješ jednog nekog bolestnog, morim te. Brazil, ljudi, Brazil je, ljudi. Brazil, centralni bek iz Brazila, Arsenal, centralni bek Brazila, Arsenal. 112, Gabriel, šta je ovo, šta se ovo dešava? Majko, mila rođena, brate, ala, oni likovi koštaju, e. I, i to je to 112 Gabriel i to je to i onda ovo sve ide opet iz početka a pa nisam dobio ljudi ništa brate dobio sam 113 i 112 ja sam se nadao da će biti nešto puno bolje nešto puno kvalitetnije ali eto eto možda iz ovog freepeka dobijem nešto mislim dobio sam na kraju dve okay pristojne kartice i ako brate, Esjen, Drogba, Ture, Jaja, Ture, bilo ko, brate, ko god, koga god sam mogao, mogao sam da dobijem i nisam, brate, dobio, zašto igrica govno i smeći, hashtag FIFA govno i smeći, mislim, vrediš ti 225 miliona, pitanje je da li možda se prodaš, naravno da ne možeš da se prodaš, Pitanje je da li on može da se proda, ne može ni on da se proda, ima i 999 na marketu, sve ih ima, svude ih ima 999, ne mogu ništa da prodam, jadno, bedno, EA, FIFA, tu mi se kakvi ste vi, brate, ono, znači, ono, bednici, brate, ali baš su stvarno bedni, da bedni ne mogu biti užas, jad, kriminal, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu, nadam se da je ovaj pack opening bio okej. Okay. Eee, dobio sam na kraju dobre kartice, ne mogu da se žalim, ali kartice koje ne mogu da prodam, jer ih imam 999 na marketu, ova FIFA, jao bože, i šta ja da radim sad s Gabrielom i sa Millerom, brate? Brate, aj mi brate objasni, ovo brate, bit će neki discard challenge, jedan kroz jedan, jebeš mi sve, a mi se vidimo u sljedećem klipu, hvala što ste gledali ovaj klip, nadam se da ste uživali, nadam se da vam se svide ovaj klip. Danas sam bio malo luđi <laughs> nego što treba, da ja sam se napario, napekao, jer ja sam očekivao da ću nešto bolesno dobiti. A, nisam apsolutno ništa dobio, a mi se vidimo u sljedećem klipu, hvala što ste gledali ovaj klip. Do prijetno, lako noć!